Za sve vas koji trebate povoljan aparat, na kanalu Zona Alata, Gagi pozdrav, možete naći recenziju jednog malog moćnog Kineza. Vrlo je povoljan, nije skup, negdje 120 eura, a jako dobro vari. Pa eto, s njim možete koristiti ovaj trik, a mi nastavimo dalje. Dragi moji, dobrodošli u današnjem videu, pogledajte kako skratiti elektrodu. Vrlo jednostavan način, a zašto biste skratili elektrodu? Pa evo recimo, ako ste početnik, ako tek učite variti, puno bolje i puno lakše će vam biti za uspostaviti luk sa kratkom elektrodom, a onda je možete postepeno produljivati, naravno po potrebi. Isto tako, ako varite u nekakvom skučenom mjestu, kratka elektroda biti će od velike pomoći, na primjer između nekakve dvije cijevi i tako za te skučene prostore. Pa krenimo dalje. Kako sam ovo napravio? Evo, proces je vrlo jednostavan. Trebat će vam brusilica i ovakav disk od 1 mm. Može i deblji od milimetra disk, puno manje oštećuje plašt. Pa eto, uzmite brusilicu, možete slobodno elektrodu uhvatiti u ruku i lagano je rotirajte dok režete, tako da ne oštetite ovaj plašt od elektrode, i presječite je na pola ili na mjeru koju želite. Eto, vrlo jednostavno za napraviti. Ovaj dio je tu tvornički, pa njega ne trebamo ništa dodatno uređivati. I ovakav komad elektrode je spreman za upotrebu. A ovaj drugi kraj, njega ćemo morati malo srediti tako da ovaj ovdje dio odrežemo sa klještima. Te glas papirom očistite ovaj ovdje dio i to je to. Evo kako izgleda tvornički kraj, a evo kako izgleda odrezani kraj. Malo je ovdje plašt oštećen, ali to neće igrati nikakvu ulogu u daljem varenju. Eto, toliko od mene u današnjem videu. Hvala što ste gledali, do idućeg videa, pozdrav!